Cijeli svijet gledao je u nebo i uživao u jednom od impresivnijih astroloških fenomena, najduljoj pomračini mjeseca. Ja sam naučila da je to crveni mjesec. Zemljenvjerni pratitelj sjao je crvenom bojom, a na zemlji pakao. Bio je ovo tjedan u kojem je priroda pokazala svoju ružnu stranu. Požari koji su se u Grčkoj širili munjevitom brzinom spalili su sve pred sobom, ostavili zgarišta i apokaliptične prizore. Tamošnje vlasti kažu vatra koja još tinja bila je podmetnuta. Bijes stanovnika opravdan. Raste broj žrtava, traga za desecima nestalih, a s jednom nevoljom došla je i druga, poplave. Stvarno, ako niz do sad već to pokazali, ne vjerujem da i hoće. Nadam se da će do kraja mandata to ispuniti kako ste rekli. Predizborno obećanje niži PDV moglo bi ostati samo obećanje. U tjednima koji slijede bit će jasnije hoće li se manje oporezivati neki poljoprivredni proizvodi i tko gubi, a tko dobiva s poreznom reformom. Brusimo te zadnje detalje. Razgovaramo. Čini se po onoj staroj povuci potegni. Milan Kujundžić neće o većim nametima za zdravstvo, ali sustav kojem novca nikad dosta krpao bi skupljim cigaretama i alkoholom. Zdravko Marić nije za veće trošarine. Ne možemo se po svemu i u svakoj točki baš u svemu ovoga složiti. To nije stvar jednoga ministra, bilo kojega, to je stvar nacije. Dakle, vi Hrvati ćete odlučiti što želite. Vi ministre govorite o zdravstvu. Hrvati odlučite, ajde. A ovako gledaju na još jedan potez Banskih dvora i oprost duga koji ne premašuje 10.000 kuna za dio svojih sunarodnjaka. Svi moramo plaćati svoje dugove. I ne mre jednom otpisati, drugom ne. Pitanje je hoće li ih slijediti teleoperateri, banke i lokalna zajednica. Premijer ih motivira poreznim olakšicama, ali zasad mu stiže odbijenica. To je isto koji prije, čista kozmetika. Povlašteni su, ali ne plaćaju. Da, da, ima i toga. Nisu podmirivali rate za otkup društvenih stanova koje su dobili povoljno, ali nitko ih nije blokirao, vršio, pa ni istjerao. Država kojoj duguju nije prstom mrdnula, a sada kreće u lov na neplatiše. Biti tako privilegiran, imati toliku povlaštenu cijenu, toliko povlaštene rokove, kamate od 1% i godinama ne plaćati, to je tipični drski rudiment komunističkog mentalnog nasljeđa. Na istom popisu bio je bivši guverner HNB-a Željko Rohatinski, koji uvjerava sve je plaćeno. Uljanik kojem je država davala jamstva i upumpavala novac u ozbiljnim je problemima. Dok se čeka ključni odgovor Brisela o kojem ovisi pulski škver, nastavak poslovanja spašava milijunska pozajmica Danka Končara. Kao potencijalni partner pomaže da vrate dug banci. Hoće li biti novaca za plaće po ljeti sada Uljaniku? Uljaniku, to ćete morati pitati upravo. Koja šuti, ali ne dovodi to u pitanje. Hrvatska predsjednica prvi put bez da to ne čini u tajnosti i njezin izraelski kolega odali su počast žrtvama ustaškog logora Jasenovac. Želim iskazati duboku tugu za sve žrtve holokausta u Hrvatskoj i žrtve kolaboracionističkog ustaškog režima tijekom Drugog svjetskog rata. Koristim i ovu prigodu još jednom osuditi svaki totalitarni režim. Nacizam, fašizam, komunizam. Volta shel Kroatija li itmoded im avara velo li italem mishkae avar meava chova musarit shel kol chevra tsodeket. Politički odnosi među državama nikad bolji. Kupujemo F-16, a na krilima izraelskih aviona stižu i drugi unosni poslovi. Jednom kada se ugovor potpiše, najvjerojatnije na jesen. A hrvatsko-mađarski odnosi opet se zapliču na šefu MOL-ove uprave. Sud Europske unije u Luksemburgu smatra da se uhidbeni nalog u slučaju Žolta Hernadija nije smio ignorirati. Što to onda u prijevodu znači za Hernadija i za izručenje? To znači da Mađarska treba predati Hernadija. Na potezu je mađarska strana, ostaje pitanje hoće li se Hernadi pojaviti pred sudom i objasniti je li za upravljačka prava u INA-i podmitio Ivu Sanadera. Tako blizu, a tako daleko. A kad smo u pravosudnim vodama, teško je zaobići ove prizore. Gomile spisa na podu, mišolovke na hodnicima, prozori koji se ne mogu otvoriti. U ovim uvjetima na najtežim korupcijskim slučajevima rade hrvatski tužitelji. Teško je raditi, mi nekako ne volimo kukati, dakle volimo se uhvatiti posla. A nakon što su na njoj ljetovali Todorići, smokvicom će sljedećih 30 godina upravljati Mađari. Novi posjednici nisu riječiti pa ne otkrivaju za što će koristiti otok, ali će država u proračun godišnje pospremiti više od 6 milijuna kuna. U tjednu na izmaku umalo su poletjele šake između gradskih vijećnika Davorina Karačića i Tomislava Tomaševića. Klošar mali, pljenuću ti u facu, ajde ti meni pljenuću.
Ulični rječnik prijetnje i uvrede, a sve zbog Dinama. No zaiskrilo i zbog nacionalnog stadiona, a pitanje odakle novac za megaprojekt bilo je okidač Milanu Bandiću. Potrošit ćemo novaca manje nego ono što su napravili oni za ugled ove zemlje. I grad Zagreb i vlada. A vi možete crknuti. Od tuge. Nogomet nas je tjednima uveseljavao, a strasti od nabujalih emocija još se nisu smirile. Poput junaka u rodnom je Livnu dočekan izbornik. Ja sam jedan od vas, a vi ste moja snaga. Batrina je dirnula i petogodišnja Selena oboljela od leukemije. Ne odvaja se od darova koje je dobila. Ja bi najviše da dođem u odjeću.